kavu? Ne možeš. Hej, ćeš letak? Ma ti ćeš uvoć. Prilagodbe, dakle sad ne govorimo više samo o sprečavanju klimatskih promjena, nego o prilagodbi klimatskim promjenama koje su tu. Krizi stanovanja kao jednoj i drugoj, dakle najveća kriza na razini Europske unije, želim reći još nešto o krizi s kojom se suočavaju dakle naši ribari u Jadranu i mislim da to je izuzetno bitno upravo za ovo područje. Reći nešto o politici ribarstva. Dakle, kao predsjednica Odbora za okoliš u prošlom sazivu Sabora susrela sam se s podacima, dakle, koji govore o tome koliki je ozbiljan pad ribljeg fonda u Jadranu i koliko zapravo imamo kontinuirani pad broja registriranih ribara. S jedne strane, osim što je riblji fond ugrožen, ribari i ribarstvo dodatno su, ja ću reći, maltretirani birokratizacijom tog posla, koja je sada na razini istog onog što se radi i malim poljoprivrednicima. Dakle, razina papira, papirologije koja se mora popuniti za svaku ribu koja se ulovi, geopozicioniranje, koje je nemoguće naravno na dijelovima Jadrana jer nemate signala, vrlo slično onome što moraju primjerice poljoprivrednici na Baniji raditi kad dođu s traktorom na njivu, geopozicionirati se na mjestu gdje signala nema. Dakle, takvi pritisci birokratski zapravo za posljedicu imaju da se što manje ljudi bavi ribarstvom, odnosno još gore da većina izlazi iz reguliranog sustava ribarstva i eventualno odlaze u crnu ekonomiju. A upravo ta crna ekonomija u ribarstvu najveći je i najozbiljniji konkurent onima koji žele raditi održivo i koji žele raditi pošteno. Da bi to u budućnosti spriječili, ono što smatramo jest da kao prvo treba skinuti razinu birokratizacije koja se nametnula ribarima. Drugo, napraviti lance nabave kojima će naši ribari moći direktno odmah plasirati bez 50 prekupaca svoju ribu na tržište. Primjerice, evo ovdje u Šibeniku, mislim da Šibenik zaslužuje jednu veliku i ozbiljnu ribarnicu. To su neka ulaganja u infrastrukturu koja su nužna za naše ribare. Ali jedna od najbitnijih stvari jest obnova ribljeg fonda. I to svi ribari koji se ozbiljno ribarstvom bave znaju. Prošle godine bila je velika rasprava u Europskom parlamentu i naša grupacija Zeleni uspjeli su progurati uredbu o zaštiti prirode, koja je između ostalog donosila rješenje za borbu sa našim susjedima Talijanima oko zaštite dijelova Jadrana. Zašto? Zato što bi uredba učinila obaveznim zaštitu 30% dijelova Jadrana. Ribari naši su dobro to prepoznali i sugerirali da to upravo bude usklađeno gospodarskom pojasu na područjima miješanja riba. Na taj način bismo zapravo uvjetovali Italiji da ne može tamo izlovljavati. To je jedini instrument koji bi zapravo imali kao nekakvu polugu protiv njih i načina na koji izlovljuju ribu. I na taj način bi obnovili riblji fond. Kako bi ga obnovili? Primjer je Jabučka kotlina koja nakon što je zaštićena, nakon nekoliko godina, mi imamo 3 puta veći riblji fond, ne u Jabučkoj kotlini gdje se ne može samo loviti, nego s obzirom da naravno riba migrira, upravo ona područja gdje se lovi oko Jabučke kotline, danas ribari kažu da zapravo ima ribljeg fonda onoliko koliko ga nije bilo da ne pamte više. To blokirao u Europskom vijeću, blokirao je EPP, a HDZ-o zastupnici u parlamentu i HDZ se time ponosi u ovoj kampanji. I sada, kada su blokirali uredbu o zaštiti prirode, nemaju više niti jednu političku polugu da spriječe prekomjerni izlov ribe od strane susjeda, koji imaju naravno puno jaču ribarsku flotu nego mi, u Jadranu. Pa ih ja pitam na koji način ćemo obnoviti riblji fond u sljedeći 5 godina. Evo, mi smatramo da to je jedan od prioriteta za ne samo ekonomiju u području Dalmacije i naravno na otocima, nego za način života, jer je to način života koji želimo ovdje očuvati. Podcrtala bi još da uz to, kada govorimo, a to je isto dio paketa prilagodbe klimatskim promjenama, kada govorimo o infrastrukturi i prilagodbi o kojoj je kolegica govorila, želimo naglasiti da obalni gradovi
su prema istraživanju koje je objavljeno nedavno u Nature najugroženiji ne samo u klimatskom nego u ekonomskom smislu, gdje se predviđa pad BDP-a za obalne gradove u Europi i do 20%. Upravo zbog posljedica klimatskih promjena, a najizloženiji će biti upravo oni gradovi koji žive od turizma zbog utjecaja klimatskih promjena na turizam. Krizom koju imamo u području stanovanja, koja onda ima posljedicu na demografsko stanje, sve zajedno zapravo nas vodi potpuno krivom smjeru. 9.6. taj smjer možemo zarotirati kao održivoj ekonomiji, održivoj demografiji na kraju krajeva na ovom području i politikama koje će Hrvatskoj osigurati sredstva da napravi infrastrukturu da se suoči sa tim krizama.